Poštovane kolege, danas ću vam prikazati kako se unosi putovanje, kako se šalje najava i kako se na kraju sve to finalizira i kako se otvara jedno putovanje, kako je to vidljivo na kalendaru i sve ostale funkcije koje su vezane za naš software Turist Agent i na samo kreiranje putovanja i putovanje u suštini. Pre svega, ja sam se ulogovao u svoj sistem, kao što vidite, kao Armin Gicić i kao kod svih prodaja, ja ću ovdje uneti prodaju putovanje. U ovom prvom delu ja dodajem putnike, tako da ću ovdje dodati dvoje odraslih, jedno dete i jednu bebu. Kao što vidite i sami, interfejs, odnosno prikaz kupovine putovanja je potpuno prirodan i prati jednu prirodu kupovine putovanja u turističkoj agenciji, tako da ću ovdje uneti sebe pre svega, Armin Gicić, već sam ja tu unet, čisto da vidite kako on povlači informacije iz sistema putnika koji su već putovali sa vama, čije informacije već imate. Ovdje stavio neki proizvoljan broj telefona, to mogu i zameniti. Znači, sačuvao sam svoje ime, dalje idem neko proizvodni ime, također Tanja Vrbović, ajmo, naravno ne stavljam veliko i malo slovo, to mi sad nije prioritet. Ovdje ću opet staviti neki proizvodni broj telefona, također i e-mail, koji možete posle naravno menjati. Nakon toga sačuvaj ime prvog deteta, stavit ću ovdje Dušan Pajović. Tu ću broj telefona staviti 1. Nakon toga beba, tu ćemo staviti Anja Savić, znači nije Sanja, nego Anja. Također staviti broj 1, jer i nakon toga imamo sve unete putnike na ovom putovanju. Sljedeći korak jeste informacije, odnosno unos informacije o samom putovanju. Ovdje imamo znači putovanje, početak putovanja, tip putovanja i tako dalje. Kao što ćemo sve vidjeti, ovdje ćemo staviti 13.12.24, broj dana i broj noćenja. Stavit ću ovdje 6 i 5, sistem automatski računa. Položaj ćemo staviti Kragujevac, Srbija. Nakon toga tip stavit ćemo autobuski organizator, ćemo staviti, ajde stavimo Eko, jer je to nekako naš testni organizator. I ovdje ćemo staviti odmah avans, jer makar je praksa kod nas u agenciji da ne šaljemo najavu bez avansa. Tu ćemo staviti, ajde kažem, 200 euro. Destinacija, rećemo Beč. Ovo je Srbija ovdje stavljeno jer je to testna verzija, pa on za svaku destinaciju prilepi Srbiju. To će naravno biti sklonjeno u glavnoj verziji. Nakon toga idemo ovdje smeštaj. Hotel Austrija ili ako hoćete neki drugi hotel koji već nije tu. Hotel Vijena. I možete da dodate sami hotel tu. I on automatski kopira ove podatke dozgo, 13.12. Ukoliko se nešto razlikuje, na primjer imamo putovanja gdje duže traje let ili se stiže sutra u hotel, onda ovdje to već korigujete. Ovdje ćemo staviti noćni doručak. Ovdje može još da se doda u opcijama ovdje da li je to ultra all inclusive ili neka druga usluga. Ja ćemo staviti sobu 1/3. Ukoliko ima više destinacija, tipa koliko je putovanje, tipa pokriva Istanbul, Bursa, Nevšehir u Kapadokiji, onda to možemo sve ovdje dodavati. Ali pošto ovdje nije to slučaj, idemo sad dalje. I on je ovdje kreirao najavu o putovanju automatski, što je vrlo korisna stvar, jer se dosta vremena gubi za kreiranje najava, nekada se to, boga mi, i zaboravi, pa predstavlja problem kada dođe putnik po voucher i potvrdu o putovanju, a mesta se već prodala. Znači imamo tu sve ove informacije koje su potrebne, napomene. Vi te informacije možete ovdje i menjati. Vidite, ovdje je ta opcija za menjanje, napomena također. I to otkažemo i sačuvamo, može se čuvati.
i naravno u ovoj fazi šaljemo najavu. Ovdje se šalje najava organizatoru, tu sam ja stavio da će doći na moj email armingica.gmail i idemo slanje. I on je tu najavu poslao na e-mail turističke agencije organizatora. Vidimo kako to izgleda. Eto, imamo znači to. Vidite kako to sve izgleda. Naravno, ovo je testna verzija. Ovdje će doći logo vaše agencije. Najava putovanja, svi podaci su tu. I sada se vraćamo ovdje na ovaj deo. I ovdje je deo gdje se unosi novac. Međutim, ono što se dešava često jeste da se najava ne potvrdi odmah. Tako da, naravno, vi ne možete završiti ovaj deo pre nego što vam organizator ne potvrdi. To može nekada trajati dan ili nekoliko dana ili nekoliko sati. Tako da software automatski čuva ovo započeto putovanje ili koju započetu uslugu ovdje započete usluge na kontrolnoj tabli. Znači imamo ukupne usluge, imamo ove plaćene, neplaćene i započete. I vidite da ovdje Armin Gicić, Istanbul, u stvari Beč, Austrija, Hotel Vijena. I ovdje se stavljamo obavještenje prihvaćeno kada nam odgovore na e-mail. I vraćamo se ovdje i popunjavamo ove sve ostale podatke. Već u potvrdi piše koliko je para konačno putovanje. Nakon toga ovdje unosimo 1400 evra, avansna uplata je već tu kopirana. Ovdje će naravno biti ovdje gotovina, čekovi, kartice, sve će to biti tu odabrano, jer se to dodaje lako u ovoj ovdje opciji, tako da sistem računa i dinarski deo bez brige 100. Ovdje ćemo završiti i evo ga ovdje. Znači, putovanje je kreirano, ono je na ovoj ukupnoj listi, vi će također na ovim putovanjima koji nisu plaćeni. I ovdje ulazimo radi informacija, a pre toga vidjet ćete da postoje i ove brze informacije, kao rezervacije, sve ostale informacije i ovdje uđemo da vidimo detaljne informacije, vidimo detalje putovanja, destinacije, hotel opisove, sve to će biti naravno tu. I ovdje možemo dodati novu uplatu, tipa kad nam oni donesu još novce, 500 eura, ovdje ćemo to uneti i ovdje možemo otvoriti ovaj račun, poslati račun i ovdje će biti dodatna opcija za fiskalni račun. Dobro, ovdje je naravno voucher o putovanju koji možete mijenjati. Nakon toga je tu i ugovor koji možete naravno i to mijenjati, štampati i računovodstveni podaci. Ovdje su se podaci potvrde organizatora. Ovo broj osiguranja ćemo skloniti, iznos RSD će automatski vam računati i to posle ide u e-turistu čija će opcija također ovdje postojati koja sada nema u ovoj verziji, ali će sigurno do kraja mjeseca i to biti tu. Tako da ovdje možete unositi i file tipa potvrdu koju vam je poslao organizator, a ovdje pratite šta je sve to slato, kada je slato, koliko neko izmeni ovo putovanje, onda će to sve biti sačuvano ko je izmijenio, kad je izmijenio, tako da znate tačno šta se događa sa vašim putovanjem. Ono što je također bitno jeste ova ovdje opcija, kalendar putovanje, decembar, uđemo tu, putovanje Beč, Austrija, tu su osnovni podaci i možemo naravno da uđemo na detalje samog putovanja. To je to što se tiče unosa putovanja. Naša težnja će biti da potpuno zaokružimo celu uslugu turističke agencije, tako da će sve ovo što ste vidjeli u testnoj verziji biti ispravljeno što nije popunjeno, naravno unose turistu, fiskalni račun i sve ostalo. A neki naši dalji planovi jesu da spojimo web sajtove sa ovim softverom, tako da kada neko kupuje kod vas na vašem sajtu, da ćemo mi ponuditi opciju to ide ovdje u započeto i vi posle imate kontrolu nad tim stvarima što je opet vrlo korisno. Hvala vam puno na pažnji kolege i čujemo se i vidimo brzo.